Je li spreman pulover? Pa je, pulover, evo, jakna, sve što kaže, koristimo za vrijeme. Vrijeme koje će nas od subote vratiti u realnost. Subota donosi oblake i kišu, pojačan sjeverni vjetar, a temperatura zraka brzo će se spustiti. To znači da će u Slavonskom gorju tijekom subotnjeg poslijepodneva i večeri kiša okrenuti na snijeg, a u noći na nedjelju malo susnježice i mokrog snijega može biti ponegdje i u Slavonskoj Posavini. Ipak u nizinskim dijelovima zemlje neće biti snijega, možda dekorativno centimetar dva. Dobro je da dođe snijega, da dođe onako vrijeme koje je adekvatno datumu i mjesecu u kojem živimo. Iza nas je prva polovina studenog. Kao rijetko kada do sada, vremenske prilike išle su na ruke svima onima koji su obavljali bilo kakve aktivnosti na otvorenom. Iako su stabilni dani uz dosta sunca i visoke temperature zraka, za ovaj dio godine kod većine izazivali oduševljenje, tomu je došao kraj. Čini se da je ovom dugom bavljom ljetu kraj, a evo kao zanimljivost spomenimo da je prošao 31 dan od zadnje kiše, dakle više od mjesec dana smo u komadu imali suho vrijeme, no studeni će za svoj kraj ipak pokazati zašto je dobio takvo ime. Pa super, vrijeme je. Za vikend nas očekuju ipak temperature u plusu. Temperatura zraka će u danima vikenda biti većinom između 1 i 7, dakle ipak većinom u plusu. A početkom idućeg tjedna jutarnje temperature idu ispod nule. Vjerojatno i do minus 3, minus 4, dok bi dnevne vrijednosti ostale uglavnom oko 5-6 stupnjeva u plusu. Sad ćemo se samo vratiti na ono što je normalno za mjesec studeni. Bilo nam je lijepo zadnjih 10 dana, ali to je normalna, prirodna pojava i normalno da sada uđemo u zimu, da nam bude ljepše da razmišljamo o skijanju, a ne o kupanju i da mislimo kako će nam se kobasice osušiti.